Kažu da onaj ko kontrolira vijesti, kontrolira svijet. Ovaj tjedan je bio jako zanimljiv za Bitcoin i zato ćemo sada pričati o par sitnica vezanima za Bitcoin. Daću neka svoja mišljenja. Ništa na ovom kanalu nije financijski savjet, sve samo moje vlastito mišljenje. Kripto tržište je rizično, vi uvijek za sebe napravite vaše vlastito istraživanje prije bilo kakve kupovine, prodaje, kako god. U 7 dana imali smo jednu jako zanimljivu stvar i ovdje se potvrdila po 1000 puta priča koju ja govorim kad je Bitcoin u pitanju, kad je vaša vjera u Bitcoin u pitanju. Koliko je važno odmaknuti se od ovakvih stvari, od ovakvih priča, od ovakvih manipulacija. Pogledajte vi, samo u 7 dana, okidači su jako važni. Ko kontrolira okidače? Ko zna informacije prije ostalih? Ko je od vas znao ovdje koje će vijesti ići, koje će se stvari događati? SEC izgubio tužbu, Grayscale, ETF-ovi dolaze u roku 7-8 dana, prodavaj stan, trpaj sve na Bitcoin odmah, isti trend, znači nakon svih tih pozitivnih vijesti cijena skočila. Svega par dana je trajala ta situacija dok ste svi mislili, ono, gotovo, ide, to the moon, šta se događa? SEC kaže, odgađamo odluku na 45 dana. Isti trend, bam, dolje. Vi ste na istoj poziciji i danas, kao i prije 7 dana, a neko je ovdje na dvije vijesti, na dvije manipulacije, na manipulaciju sa skokom, na manipulaciju sa padom, zaradio milijune dolara. Dok vi očekujete da će ići puta milijun. I sada, kako maknuti taj stres od sebe? Sve te gluposti, kako se ne zamarati s takvim stvarima? Ljudi, ako se zamarate sa takvim stvarima, to je moje mišljenje, evo vi mi napišite mi u komentar što vi mislite o tome. Izvućemo nekoga. Neko će osvojiti tangem novčanik. Dovoljno da stavite like na video i komentar i nekoga od komentara ćemo izvući. Ali nemojte sad pisati ono bam komentare, napišite kriptovalute, nešto, prokomentirajte. Uglavnom, ako vi na putu ste uložili u Bitcoin ovdje i čekate ga tu, ako ste nervozni po putu do gore, ako ste nervozni na svim tim kako to sve izgleda, onda dobro preispitajte svoje odluke koliko vi vjerujete u taj Bitcoin. Jer znate koga živciraju, kome su ovakve stvari, udarac na psihu, udarac na glavu, nervoza, stres i tako dalje. Dvije vrste ljudi. Prva vrsta je oni koji zaista ne vjeruju u to što govore, ne vjeruju u to što su uložili i zaista nisu dali povjerenje Bitcoinu i onda na njih utječu ovakve stvari, ovakve vijesti, ovakve padovi, ovakve stanje na tržištu, onda oni to previše osobno doživljavaju. To je prva skupina ljudi. Druga skupina ljudi, to su ljudi koji su u Bitcoin uložili ono što im treba za život. Ljudi stave novac koji im zaista treba u roku mjesec, dva, tri, pa onda ajme majko ne spavaju mirno. I onda su i oni nervozni. Međutim, početnici gdje rade greške? Imamo situaciju, Bitcoin miruje i Bitcoin eksplodira. Početnik ovdje kupuje i on stavi 1000 dolara u Bitcoin. I onda cijena padne, jer on je ovdje mislio, gotovo je, ide u nebo, ovo mi je zadnji trenutak da kupim. I on kupi za 1000, računa ići će gore. Ide to gore, prodat će na ko zna koliko. Međutim, cijena padne, sad kao što je ovdje bio vođen mišlju da će cijena nastaviti rasti, tako je ovdje vođen mišlju da će cijena nastaviti padati, on se odlučuje za prodaju. I onda shvati da ima, nemam pojma, 900 dolara ovdje. I shvati da je u samo 7 dana izgubio 100 dolara i on kaže, ma te kriptovalute, to je sve jedna velika prevara, to je igra velikih, od tog Bitcoina nema ništa. Treba razumjeti Bitcoin, treba razumjeti tehnologiju, treba razumjeti cikluse, treba razumjeti kako se ova stvar odvija s jedne strane, a sa druge strane treba dobro rasporediti svoje rizike. Svoje rizike i zaista u ovakvu stvar ići sa onim što se spremni zaboraviti neko vrijeme i onda će vam se dogoditi nakon nekog vremena kripto projekt, Bitcoin, što god, kad dođe tamo gdje ste ga očekivali, vi ćete shvatiti kad ste sami sebe dresirali, kad se niste zamarali, kad ste zaista kvalitetno ušli u kripto priču, da ste cijelo ovo vrijeme euforija i stresova, da ste vi ignorirali, živjeli se svoj privatni život, normalan život, radili ste poslove, hobije, obitelj, zafrkancija, putovanja, nemam pojma kakav život živite i shvatili ste da niste emocionalno proživjeli ovu putanju. Jer emocionalno proživljavanje ove putanje, ako uđete nespremni, jednostavno može vam previše skrenuti fokus sa vašeg privatnog života, sa vaših obaveza. Trebate biti i zaposlenik, ili šef, ili otac, ili majka. Ako vi previše razmišljate je li palo, je li poraslo, je li palo, je li poraslo, a vaš jedini fokus bio kupiti tu i prodati tu,
onda se ne zamarajte sa ovim procesom, nego pričekajte ovaj tu trenutak. Jednostavno, opustite se. Mislim da se treba opustiti jer ovakve stvari, manipulacija sa tržištem, skokova, padova, hoće li prihvatiti ETF, hoće li ga odgoditi, ko će što reći, koja sudska tužba, koja presuda. Život nam je prekratak, imamo premalo sati u danu i treba ih puno kvalitetnije provesti od zamaranja 24/7 sa ovakvim stvarima ako zaista vjerujemo long term. Svakako očekujem iskreno vaš like i vaše mišljenje u komentaru na ovu temu o kojoj smo pričali i naravno odaberite još koji video tu na kanalu, pogledajte i mi se družimo, dragi prijatelji, uskoro već u idućem videu.